znam da je ovaj prijatelj poznati. Ja bih vam nešto rekao internetu na fiksaciji. Ko što znate, ja sam jako veliki fan internetu na fiksacije. I ako ne prvi među prvima sam u Hrvatskoj počeo primjenjivati. Od svih znanih i neznanih čavala, mi dakle najviše koristimo i najviše se upotrebljava tako zvani naš trokotelni čavao, gama dobro znana, PFN ili svi drugi modeli tih implantata koji se naravno upotrebi više nego svi ostali internetalni implantati zajedno. Govorit ćemo nešto o trok čavu instrumentarije, to je čavao koja je instrumentarija razvila na bazi određenih iskustava i određenih upotreba tijekom godina u regiju upotrebu čavla. Naravno, nekako osnova je bila gama čavla koja se prva počela koristiti u Hrvatskoj. To je bilo je prije 10 godina klinici za traumatologiju u usporednoj bolnici Varaždin. Nastala je na osnovu razvoja u institutu u Strasbourgu pod vodom prostog profesora Tarlanga u kojoj smo mi bili upoznali ga. A naravno na bazi starih čavla Kinchera koja je dakle otac ideje intermedijalne fiksacije općenito u medicini. Proksimalni čavao ujedinjuje prednosti kliznog bića i intermedijalne fiksacije, što ćete poslije vidjeti zbog čega je da sve skup dobro. U klinici traumatologije opće bolnice Dubrovnika, opće bolnice Pula, sam skupio svoje iskustvo gdje smo radili te čave jednom velikom broju, a ja ću vam nešto malo pokazati zbog čega i zašto i koji su aspekti toga svega skupa. Iskustvo je najviše broju gamma pravilno, to je znači 7 mjesec 2001. do 10. mjesec 2009. Ove tri ustanove ukupno građeno uz moju pomoć 1114 čavala. 897 trokanternih prijelova je rješeno 217 suprokanternih prijelova. Rezultati su prilike ovakve o komplikacijama. Većina vas zna nešto, pa ne bi sad tu baš posljedica što se i zašto događa. Isto tako, prevetit ćemo neke regne slike, većina vas zna kako se postavljaju čavali, što je bitno kod čavala. Znači, tip apex distance se ćemo poslije isto naglasiti da ne bi došlo do katalotestičnih problema i različiti tipovi prijeloma su rješeni, evo, trokanterni, suprokanterni prijelomi, više tipova prijeloma, isto tako dalje. Znači, da će biti problem kod suprokanternih prijeloma, povlačenje psoasa prema gore proksimalnog fragmenta prema ventralnom, pa se to rješi na način da se reponira čavlom pomoću uvodnika, prilice prema nadat ili minimalno otvoreno s ovdje prikazanom kukom. Isto tako je jedan prijelom suprotnosti. Kad malo skijamo, vratimo se tehničkim aspektima. Znači, to je minimalno invazivna operacija, izuzetno je bitna redukcija prijeloma i izuzetno je bitna operacijska tehnika step by step, što znači da bi trebalo zadovoljiti svoj korak, čim jedan korak preskočimo, obično se nađe po problemima. I naravno pravimo izvor implantata. Minimalno invazivna je 6 do 83 ekspozicije, to je znači u prevodu 3 do 61 sekunda zračenje za vrijeme operacije. Izuzetno je smanjen gubitak krvi, 3844 usporedi s otvorenom operacijom. Iskraćeno operacijsko vrijeme, danas recimo sa gamom možemo reći da za 10 minuta možemo napraviti operaciju. To su te operacijske tehnike koje treba ovdje zadovoljavati, znači ulazno mjesto je jako bitno za čavo, da je na pravom mjestu. To će biti lateralno u trohanteru i više snaga nego srijeda. Zaboranje treba u nekim dijelovima, danas više dosta čava čak ne koristi zaboranu uopće, nego čava postaje bezborno samo otvaran međugladni kanal i proširio ga na visinu proksimalnu širinu proksimalnog dijela čava. Pozicioniranje, znači vika za vrat, jako bitno, i tu je naglašena ova tipa koja je distanska, mora biti obje projekcije ne veće od 10 mm. Ako je ona 5 do 10 mm, jako su manji rizik od kad auta koja je vrlo česta komplikacija postoperacijska do postavljanja tamo čavala i trokotelnih čavala. Redukcija je jednostavna kod A1, 2 i suprotelnog tipa 1 prijeloma, a teška kod A3 prijeloma trokotelnog listu u transverzijalnom 2 i 3. Uvijek treba težiti zatvorne repoziciji, ako ikako moguće, kod svih intervenzornih metoda, to je od osvrsa koje se operuje utjecaj mjesto prijeloma, je izuzetno bitno da znači mjesto prijeloma ostane zatvoreno, kako bi svi humoralni faktori primarnog cijeljenja ostali na mjestu i na taj način ubrzati cijeljenje.
pozicija vika treba se kontrolirati, naravno, ove projekcije, jer se može dogoditi situacija koja je prikazana na ovoj tuskici, da recimo ova prava imate perfektnu poziciju vika, a u stvari ste kompletno promašili vrat. Jedan ili dva vika za vrat, to je sad počnemo razmišljati kako napraviti idealni mandat u trokantelnoj regiji. Znamo svi za reverzne i za efekte kod dva vika za vrat. Stavljate se skoro ili ne, događaju se komplikacije tipa protruzije vika za vrat u abdomen ili ispadanje vika za vrat van. I da li distal lokum jedan ili dva vika, i to sve razmatrajući te faktore, koji je pravi implantat, koji je lateralni kut dobar, koji su kvaliteti zadnjih kutri danas u upotrebi. Mi smo kod naših čavla, ćete vidjeti, tu stavio 135 stupnja, mislim da se čuli svi izuzetno rijetko. Kada koristite kratki, kad dugi čavla, znači kratki čavla se koriste pod trenom koji su bliže od 5 cm trohanteru malom, a kod udaljenih trenom od 5 cm koriste dugi čavla. Kod lakih pacijenta se koriste čavla, a kaže kad ste dvojili više od 5 sekundi, uvijek stavite dugi čavla. Biomehanički aspekti, naravno, razmatranja između ekstramedularne i intramedularne fiksacije su tamo pokazani, znači taj krak sile kod ekstramedularne fiksacije je puno veći, znači da je tijelo puno nestabilniji, nego kod intramedularne fiksacije da se krak sile značajno smanjuje i omogućuje se izuzetno rano potpuno opterećenje tjelesnom dužinom. Evo, nakon smo razmotrili te sve ovoga dileme, kratko, dugo i što napraviti, mi smo se odlučili za ovakav dizajn implantata. Naš štok ne je dugačak 200 mm, 200 mm kute i vika za vrat, na njemu su 120, 125 i 130 stupnjeva. Odustali smo od 135 stupnjeva jer je, mislim da se danas izuzetno redko koriste, svi ljudi koji to rade znaju da je 135 stupnjeva stavio jako malo kuta. Odlučili smo se za slot otvor na dnu čavle, to je jedan otvor, tako da bi smanjili rizik od frakture femora na distalnom mjestu i za zakrčavanja, a omogućili da je djelomično interfragmentarnu presiju propijelom koji idu subtrohanterno. I odlučili smo se da napravimo nekoliko debljina distalnog čavla, jer znamo da kod osteoprotičnih kosti dolazi do proširenja medularnog kanala i onda bi osnovna čava bio ostao samo na ovom distalnom vidu za zaključavanje, tako da imamo redobru debljine 11, 12, 13, 14 mm kako bi napravili dobar konus i na koji osnovna čava na intermedularnu kortikali su što veću površinu. Evo, naš čava recimo izgleda ovak 6 stupnjeva kod zatim 1 stupnjeva lateralno. Mehanička ispitivanja, imamo problem pokrenuti. Kad smo to sve obavili, smo na institutu zaštite vodoštvene obavili mehanička ispitivanja, gdje smo vidjeli koje su najveća opterećenja na čavu kod opterećenja samog tjelesnom težinom ili kod opterećenja putem čavu, koji će biti pokazan na ovom drugom. Dobro, možemo dalje. Naravno, funkcionalni aspekt da čavle uopće ne treba govoriti da je postoperativna mobilnost izuzetno popravljena, znači da je puno opterećenje tjelesnom težinom koje većina tijela omoguće već prvi postoperacijski dan. Mislim da sam to već nekako pričao, to smo do toga došli iskustvenom metodom, jer je pacijent koji je bio u alkoholnom deliriju dan posle operacije sa svim svojim drenovima koje smo u početku stavljali, se digao i podijelo laganjeno svjesne, nakon što moj tehničar skočio na leđa, još uvijek ga nosio, tako da su svi bili iznenađeni izdržljivosti čavla, pa smo odlučili da bi opterećenje zbilja moglo biti prvo posle operacijskog dana. Kod debelih pacijenata, kod osnovno porastnim prijavama, izmanjen je stupanj skraćenja ekstremiteta kod ugradnje čavla za 45%. Kod komplikacija imamo, naravno, greške pozicije. Kod greška fiksacije najčešće je cut out, a to je naravno ona greška kod koje dolazi do prolapsa vika za vrat kroz glavu ili straga najčešće ili gore. To je kod onih operacijskih tehnika kad vijak nije postavljen distalno u vrat, znači kad je postavljen recimo centralno u vrat ili prema gore, i kod onih vijaka koji nisu postavljeni pod kontrolom LR smjera, jer se onda vijak postavljeni više prema naprijed ili više prema naprijed, kao što vidjeli kod one slike, znači da se potpuno promaše vrat, posljedica toga je naravno cut out.
Imamo prijevog tremora na listama, taj šala što su recimo u početcima gama šala bili izuzetno često opisivani, što je naravno se pokazalo najčešće greška operacijske tehnike gdje je bio posljedan utro hunter pre medijalno i dolazi do kubeskih sila na lateralnih kortika, ali se stresti prijevom tremora. Puknuće implantata je najčešće na mjestu prolaza vika za vrat kroz implantat zbog tanke stenke i osjetljivosti, zbog toga je naš viljak za vrat nešto stanjen, tako da bi ta debela stenka ostala nešto deblja i do pomaka fragmenta dolazi izuzetno rijetko. Kod drugih komplikacija treba navesti kao što su izvuk operacija hematom i infekciju rane. Tu još imamo nešto rengenskih slika, znači viljak za vrat treba biti postavljen, kao što vidimo ovdje, izuzetno distalno. Tip apex distance mora biti znači, manji od, ovdje recimo došlo do proboja vita za vrat. Tu imamo neke komplikacije, ovdje recimo došlo do puknuća čavla na mjestu prolaza vita za vrat. Komplikaciju koju smo riješili zamjenom čavla i na kraju cijeljenjem. Ovdje ovdje na 29. krivo postavljen vijak koji je u veloj projekciji jako straga. To se može riješiti tako da se taj vijak preusmjeri. Evo još jedan cut-out prikazan, riješen drugim gama čavom i jedan cut-out promijenjen sa parcijalnom protezom. Ova je pretvora femora distalna čavla koja je bila jednostavno riješena promjenom čavla, postavljanjem dugog gama čavla umjesto kratkog. Znači, prevencija komplikacija treba biti iskusni kirurg koji to radi, treba biti naravno step by step operacijska tehnika zadovoljena i treba izabrati pravi implantat. Mi smo radili jedno istraživanje na osnovu naših rezultata u Pulskoj bolnici. U zadnjih 4 godine mi smo od 2005. do 2009. postavili 369, evo ovdje vidite glavno čavala. Naravno da smo radili za toga jednu telefonsku anketu i pogledali pacijente naknadno, kada je bila jedna retrospektivna studija, ali u prospektivnom modu rađena. Možemo dalje. Ovo je bilo raspodjela po dobi, vidite da je najčešća grupa pacijenata između 81 i 90 godina, to je 145% pacijenata. Više od 90 smo operirali 7% pacijenata. Najstariji pacijent imao 103 godine, koji je se uredno oporavio posle operacije i odšetao kući. Jer mi svoje pacijente najčešće operećujemo prvi postoperacijski dan, oni praktički odlaze kući hodajući ili s pomoć nekakve štake, bez potrebe za odlaskom u toplice, što naravno ovi stopeca neće biti presretni. Jer smo veliku grupu pacijenata odmahnuli od toplica. Ovo je dakle raspodjela po spolu, 75% pacijenata su žene, što se odgovara svjetsku učestalosti, znači 3 puta više ženskih pacijenata. Ostanak u bolnici je 60 dana, 61% izuzetno rizik su duži osnici. Kod ovih duži ostanak, pošto svi znate, najčešće je to nekakva socijalno pitanje, a nije pitanje medijsko indiciranoga, ali vidite da imamo i kraće od 5 dana, 23% pacijenata koji su kraće od 5 dana, to su oni koji su imali sreću da su se polomili ponedjeljak, utorak ili srijedu, pa su mi do 5% koji su ovo su, znači, zadovoljstvo pacijenata operacijom. Morate uzeti obzir ovdje, vidite da imamo oko 65% dobrih i vrlo dobrih, odličnih i vrlo dobrih rezultata, a morate uzeti obzir regiju u kojoj smo mi operirali, jer Istrijani su vam dosta, recimo, čagriza ljudi, pa mi su baš prezadovoljni sa što godinu napravite, ne. Tako da bi tako taj način objasnio ovih dobrih i loših i nezadovoljnih rezultata. Nešto od financijskog aspekta, propontani čava ploča, hospital stay, znači 5 dana za čavo u prosjeku, 6 recimo, za ploču je 13 dana, kad vidimo koliko je to prošlo, ima što vam izgleda prilike ovako, ušteda bolnička, kad vidimo kako to izgleda ovako, znači stacionalna rehabilitacija tu kod ploče koja je vrlo uvijek prisutna, to je 37.000 kuna, a bolovanje ili potreba za njegov tuđe područje 50.000 kuna za razliku od čavla, gdje smo opisali 3 mjeseca, što je mnogo duže nego što je objektivno, razlika u cijeni liječenja, ukupno liječenje što bi trebalo uvijek kao pratiti kao jedan parametar koji bi trebalo dokazivati uspješnost neke metode, ne samo cijenu implantata, ne samo bolničko ležanje, nego cijenu ukupno liječenja do ozdravljenja, vidimo da je razlika 33.000 kuna. Kad to pomnožimo sa incidencijom koja je 0,85%, što će reći na regiju Istre, 150 pacijenata na godinu, 5.000 do 8.000 eura je ovoga.